Primorca i sve prisutne. Želim vam zbilja čestitati na ovoj nagradi, ne samo vama, ali svakako vašim mentorima, jer je radovi koje ste napravili za ovu priliku su možda čak i nešto malo iznad konteksta uobičajenih radova koje imamo u natjecanjima tijekom srednjih škola i na republičkom natjecanju. Ja bih rekao, to su konkretni radovi, dobro evaluirane povjerenstvo, jer sam imao posao da uredno napravi recenziju kako se to inače radi pri recenziranju znanstvenih radova. Ja moram reći da ako ste se odlučili, a očito će to biti tako, na karijeru nastavite u nečemu što će vam kasnije omogućiti da se bavite direktno znanstveno-istraživačkim radom, da ste dobro